za Ibričića, Kalinić danas raspoložen za asistencije i mislim da je ovdje priča gotova. Hajduk obavlja svoj dio posla, puno je lakše igrati nakon 1-0 i sada akcije idu kao na tekućoj vrpci. Senijad Ibričić, dakle, nakon one promašene prilike sada potvrđuje to vodstvo Hajduka i sada je to već komotnih 2-0. Odakle će i Ante Miše, jer bilo je puno pritiska na momčad Hajduka i u prvih 45 minuta se to vidjelo.